Hrvatske narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaši, opet vas moram upozoriti na jednu prevaru. Znači, Stjepo Bartulica, od kad su izbori završili, on stalno tuče, kao on traži ovo od HDZ-a, pa sada izjavljuje da će se zalagati za zaštitu kršćanskih baština u našoj Europi, tako je on rekao. Stjepo Bartulica, sada ću reći, je prevarant i lažov. On manipulira sa vama domoljubima. Prvo, on je 2000. godine napisao pismo Ivici Račanu i žalio se Ivici Račanu kako je progonjen od tadašnje hrvatske vlasti. Drugo, kada je onaj Jugoslaven, komunista, bolševik Josipović došao na mjesto predsjednika Hrvatske, pa upravo je uzeo Bartulicu za svog savjetnika. Gledajte, Josipović ne bi uzeo njega za savjetnika da ne dijele ista načela, komunistička. A sada on glumi da je on za kršćanske korijene i tako dalje, on je domoljub. Znate zašto? Zato što želi da uđe u Europski parlament, ima 7.000 eura neto plaće, 5 godina i da ima moć. To on želi, samo svoj interes. Prevarili su vas sada kada su pljuvali po HDZ-u i po Plenkoviću, a sada idu s HDZ-om. Sada vas žele ponovno prevariti. Nemojte nasjedati na ljevičare da glume desničare.